Gotovo da nema naselja u općini Bebrina u kojem posljednjih godina nije obnovljen barem jedan društveni objekt. Njihove obnove su financirane su europskim sredstvima koje je općina prepoznala kao novu mogućnost. Investicije na području općine Bebrina zadnje 4 godine strahovito puno se otvorilo investicija. Razlog toga su pristupni fondovi, znači Europske unije, gdje smo mi prepoznali taj dio projekata i na tome to je vidljivo i po našem proračunu. Izvorni proračun od oko 4,5 milijuna kuna, zahvaljujući projektima, rastao je na 20 milijuna, a slična priča planirana je i za ovu godinu. Za ovu godinu, 21. godinu, predviđeni proračun je 32 milijuna kuna, znači, a sve su to projekti, znači da je ovaj dio općine prepoznao, u biti da smo prepoznali projekte i da kandidiramo prema svim projektima, a to se vidi na masi investicija na području općine Bebrina, na društvenim domovima, na znači poboljšanju onoga dijela kvalitete društvenog života, što mi možemo utjecati na taj dio. Na druge dijelove ne možemo, ali na taj dio možemo utjecati i tu nastojimo poboljšati kvalitetu. Posljednji obnovljeni objekt društveni je dom u Banovcima, a radilo se i u Stupničkim kutima, Šumeću, Kaniži. Sami bez EU sredstava, ističe načelnik, projekte bi teško realizirali. U svakom slučaju, iz samog proračuna općine Bebrina mi to ne bi mogli sami isfinancirati bez sufinanciranja iz ovih europskih sredstava, tako da uistinu ova sredstva koja nam dolaze na ovaj način nam pomažu da ovu cjelokupnu infrastrukturu, bilo što se tiče ovih građevina energetske obnove ili svu ostalu koju je moguće rekonstruirati ili izgraditi na području općine, uz europske fondove, to nam je u biti, ajmo reći, jedina mogućnost da u nekakvom bržem periodu to sve skupa cijelu priču zavrtimo. Istim smjerom planiraju, navodi, i dalje. Planiramo sad, ukoliko se otvore ove godine, ponovo natječaj za tu javnu infrastrukturu. Planiramo se ponovo prijaviti i ove objekte koje nismo do sada uspjeli obnoviti, a ima ih još. Nadamo se da ćemo to uspješno se prijaviti i realizirati te ostale projekte u sljedećem periodu, evo kad budu natječaji, kažemo, otvoreni. 2021. godina početak je i nove financijske perspektive Europske unije, pa se nadaju da će mogućnosti i biti. No zato je, upozoravaju, potrebno biti spreman. Pišu se projekti, radi se i znači ovo sve što sad i govorimo o projektima u ovoj godini, to su već projekti gdje su potpisani i ugovori koji su već projekti koji su u realizaciji, znači masa projekata će biti realizirana i ove godine, tako da bi ovu godinu trebali završiti sa tim dijelom projekata. I prepoznali smo dalje, idemo dalje vjerojatno sa novim projektima koje god se mjere otvore, mi smo pripremni, pišemo projekte, radimo dalje. Pa čim prvi natječaji budu otvoreni, kažu, ulaganja se mogu nastaviti.